Ruža Tomašić, naša i gošća, večeras dobrodošli u Dnevnik Nove TV. Hvala vam lijepo, pozdrav vama i gledateljima. Evo, gospođo Tomašić, u prvim izjavama niste skrivali iznenađenje svojim pobjedom. Dakle, uopće niste očekivali da ćete ući u Europski parlament. Pa ja sam cijelo vrijeme za vrijeme kampanje govorila vas pet plus ja. Tako da sam mislila ne, pet ili šesta da ću ući, ali ne, prva nisam očekivala. Komentirali ste da je vaša pobjeda zapravo poruka naroda premijeru Milanoviću. Što ste time htjeli reći? Pa, premijer Milanović je zapravo najbolju kampanju odradio za mene. Jer on je dva tjedna koliko me pokušao blatiti, zapravo on je kampanju odradio za mene. I ljudi su skužili i uvidjeli su da to nije onako kako je on govorio. I ljudi su se složili sa mnom, zapravo vjeruju meni i vjeruju ono što sam ja govorila. A kakvu je poruku premijeru Milanoviću ovim možda poslalo biračko tijelo, odnosno hrvatski narod? Da malo razmisli što narod hoće i što narod misli. Trebao bi ipak obratiti pozornost što taj narod ili što narod kojega on treba predstavljati kao premijer razmišlja i na koji način. Sada kad su vam se dojmovi malo slegli i osim premijera Milanovića kojem ste, kako ste rekli, zahvalni za odrađenu kampanju, što je to što je vama osiguralo osvojene glasove i mandat? Pa ja mislim da sad ulazimo u Europsku uniju, treba ipak netko tko se ne boji govoriti u korist Hrvatske nacionalne interesa. Ja sam cijelo vrijeme radila ono što govorim, govorila ono što mislim, mislila ono što radim, tako da sam uvijek bila vjerodostojna. Ja mislim da ljudi znaju da ću u Europskoj uniji biti sama i samosvjesna i da ću zastupati Hrvatske nacionalne interese. Znači li ova pobjeda da ste se vi na neki način nametnuli kao lider desnice? Pa, jel se doživljavate tako? Ne, ja se doživljavam kao netko tko želi ujediniti pravaš. Evo, to je moja misija. Pa lideri ujedinjuju na određen pa, način. Kad ujedinim, ne želim više biti lider. Želim da to mladi preuzmu. Ajmo tako. Je li ova vaša koalicija s HDZ-om zapravo strateški savez za budućnost, za neke nove izbore? Pa naravno, nama je prošli parlamentarni izbori su nam pokazali da su Kukuriku koalicija, da su dobri u matematici i da su to odlično odradili, a i znamo i mi brojati. Hoćete li možda postavljati neke nove uvjete HDZ-u temeljem ovih rezultata koje ste postigli? Ma ne. Tamo gdje smo jaki, mi ćemo po našoj snazi, tako ćemo se i ponašati. Nema nikakve nametanja. Jeste se čuli s Karamarkom nakon izbora? Čuli smo se sinoć, da. Ništa, samo da on je čestitao meni, a njemu, pa ćemo dalje nastaviti razgovarati za lokalne izbore. Kako ćete u Europarlamentu djelovati? Kome ćete se priklonuti zajedno s HDZ-om ili Europskoj pučkoj stranci ili... Pa ne znam, ja mislim da sam ja ipak malo desnija od HDZ-a. I vidjet ću, ima još nekoliko stranaka desnog centra ili prema desnom, pa ćemo vidjeti što nude. Vidjet ćemo njihov program. Gospođo Tomašić, evo za kraj, pojasnite vašu izjavu iz kampanje kako je ovo Hrvatska, a svi su ostali gosti. Naime, neki su to protumačili da vi mislite zapravo da u Hrvatskoj mogu živjeti samo Hrvati. A to su protumačili oni koji su tako to htjeli protumačiti. Jer iz cijelog mog govora izlazi da mi je već puna kapa da o nas Hrvate svi brišu noge, da smo mi otirač za noge. Dakle, ovo je Republika Hrvatska. Svi trebaju biti građani Republike Hrvatske, poštivati ove zakone. Oni koji ne žele biti građani Republike Hrvatske, koji ne žele poštivati ove zakone, znači da su gosti, da je ne voli, pa neka i napuste. To, mislim, u Kanadi to tako govore, u Australiji tako govore, u Francuskoj, u Italiji. Zašto bi kod nas odjednom to bilo tumačeno kao govor mržnje? Na koga pritom mislite, dakle, na sve strance koji ne poštuju zakone ove zemlje? Naravno, svako onaj koji živi ovdje, ali ne želi priznati Hrvatsku za svoju državu, koji ne želi biti građanin ove države, koji ne želi poštivati njene zakone, pa znači da je gost u ovoj državi. Pa ako je toliko baš mrzi, ako je ne voli, a što će ovdje? Pa neka je napusti, neka nađe negdje gdje voli, gdje mu je lijepo. Postoje li Hrvati koji možda ne poštuju Hrvatsku? Pa imaju, pa svi, ali ja sam rekla svi oni. Ja nisam rekla samo oni koji nisu dakle, rođeni. Dakle, bez oni. Nacionalnog predznaka. Onaj koji je nevolit, koji pljuje po njoj, koji ne želi poštivati zakone. A što će? Ja ne bi nikad živjela u nekoj državi koju ja ne volim, do koje mi nije stalo, po kojoj ću pljuvati. Onda bi našla tamo gdje volim. Neki su vam pregovarali da ste eurofob, što kažete na te kritike. Pa to je isto bezrazložno jer ja sam uvijek govorila još nismo spremni za Europsku uniju. Dakle, Europska unija da, ali ne još nismo spremni. I sada ako ste vidjeli neki dan je i iz Amerike, iz Kanade, iz Njemačke su dolazile vijesti pa vi Hrvati još niste spremni. Dakle, ako mogu drugi govoriti, zašto ja ne mogu govoriti? Znači, nije eurofob, nego eurorealist. Nismo još bili spremni.
redu kažete da ćete se u Europskoj uniji boriti u Europskom parlamentu za braniti nacionalna interese Hrvatske. Što po tim podrazumijevate? Pa sve ono što je u korist Hrvatske. Dakle, sve ono što će Hrvatskoj pomoć, što će hrvatsko gospodarstvo oživljavati, što će pomagati u izvozu, što će pomagati tradicionalnom životu u Hrvatskoj. Sve ono što ide Hrvatskoj u korist. Gospođo Tomašić, hvala vam na gostovanju u Dnevniku. Hvala vam. Hvala.